Poštovani gledatelji, dobar vam dan na početku još jedne emisije Ravnopravne među nama. Mislim da prije 3-4 godine je zadnji put ovdje sjedila Anđela Žapčić ili Telly Rain Adams. Tako dobar je, dan. Dobar dan. Mislim da je bilo prije 3. Da, mislim da je, mislim da je bilo prije 3. Nisam sad išla tražiti datum, ali mi se čini, tu je negdje. Ali mi se čini da je tako nekako. Danas si nam dovela još jednu gošću sa sobom, Alenku Mance, dobar ti dan. Zapravo vas dvije ste tim. Tako je, tako je. Tim koji radi zanimljive stvari u našem gradu. Evo, jedna od zadnjih zanimljivih stvari koja se onako zahuhtala je platforma F12, jel tako? Pa evo, ne znam koja će sada krenuti prva sa pričom oko toga zašto uopće ta platforma, šta ona sve podrazumijeva i što nas čeka zapravo u ovom sljedećem razdoblju. Alenka. Platforma F12, dakle, pokrenuta je iz potrebe za samostalnim djelovanjem. Djelujemo više od godinu dana i mi smo neformalna inicijativa koja promovira promociju razmjenu umjetnosti u lokalnoj sredini. Znači, bavimo se zapravo onime što se negdje tamo vani zove community art, a mi imamo onaj nezgodan naziv umjetne zajednice koji je dosta ovako, jel, nije dovoljno ispipan, ajmo reći. A znači, kad pričamo o tom terminu, znači što je to umjetna zajednica, odnosno što je community art, pričamo zapravo o jednom spletu praksi koje podrazumijevaju i poticanje i realizaciju i razvoj umjetničkih aktivnosti unutar lokalne zajednice. Ono što najviše karakterizira to što mi radimo je ta interakcija i dijalog sa okruženjem. Ono čime se specifično bavi platforma F12 je postavljanje besplatnih uličnih postava koje su dostupni za udomljavanje publici ili slušanim prolaznicima. Postigli ste zapravo uspjeh u Karlovcu, iako je to možda ovako čudno zvuči i neobično, ali zaista Karlovčani su jako dobro reagirali još od onih početaka, tako od onih prvih nekakvih manjih, ajmo reći, postava, da. Akcija gdje je bilo po nekoliko dijela koje su nestajala tako zapravo. Je, tako je. Kad je bila zapravo ta prva akcija, kako su stvari krenule? Možda je F12 zapravo krenuo tamo krajem 2016. godine. Meni su se tada friško vratile slike sa jedne izložbe na kojoj sam izlagala u Velikoj Gorici i nakon što su stigle nazad doma, one više nisu imale namjenu. Znači, neću ih sigurno ponovno izlagati, ne znam hoću li nešto konkretnije napraviti sa njima. Ono što mi nekako palo na pamet i što je bilo smisleno je da ih zapakiram i ostavim negdje vani u gradu. Kako sam prolazila po gradu, ostavljala te radove, dok sam se vraćala, njih više nije bilo. Znači, tu se dogodila ta neka konkretna povratna informacija o tome da postoji nekakva korelacija između autora i između te publike koja može sudjelovati. Došla sam sa tom idejom, znači, kolegici i svi smo se nekako složili da bi bilo u redu pokušati napraviti inicijativu koja će se bazirati na dijeljenju umjetnosti, doslovno. Prva akcija je bila u drugom mjesecu. Krajem drugog mjeseca 2017. godine. Tada nas je bilo troje autora je izlagalo i bilo je izloženo recimo nekakvih 10 autorskih radova kod Radićeve. Da, u Radićeve, negdje je bilo, da. Uglavnom, to se sve nastavilo, evo i ove godine je već bilo nekih akcija, ali imamo i planove za dalje. Tako je, a u principu mi smo do sada smo uspjeli izrealizirati negdje oko 14 izložbenih postava, tu je sudjelovalo preko 40 autora iz cijele Republike Hrvatske, imali smo čak i jednu nacionalnu akciju, to je bio World Community Arts Day. Alenka može nešto reći možda o toj akciji. Da, akcija se održavala na taj dan. Koji je datum bio? 17.2. Da. Okupili su se autori iz svih dijelova Hrvatske. Svi su na ulice postavljali radove, slali su u grupu koju smo imali za objavljivanje. I svi su slali svoje radove. Objavljivali smo uzastopno na našim društvenim mrežama. Kako se to odvijalo i dosta uspješno je prošlo. Ideja je bila takva da, znači, bilo tko se želi uključiti na taj dan izađe van u svom gradu ili u mjestu gdje obitava ili gdje stvara, uzme jedan svoj autorski rad, postavi ga na javnu površinu i na njemu naznači da je on dostupan za udomljavanje. To je zapravo bila prva akcija kojom se u Hrvatskoj ikada obilježio World Community Arts Day i to smo zapravo htjeli ukazati na postojanje opće te prakse i, znači, te umjetnosti zajednice i kako ona zapravo može služiti kao nekakav društveni alat. Umjetnika ima.
Tako očito je. Ih ima kada su i kada je zapravo i odaziv bio jako dobar, osobito ako gledamo da je prva godina, znači da niti nemaju nekakve ono iskustva od ranije ili nešto, znači možete biti zadovoljni prvom akcijom. Pa u svakom slučaju da, mislim nama je bilo jako iznenađujuće na početku taj cijeli odaziv, jer ipak se radi o jednom obliku odricanja, znači vi kad donirate taj rad nećete ga više vidjeti. On će završiti negdje kod nekoga, ali nikad ne možeš ni znati ni gdje, ni kod koga, ni kako. Te se sve stvari ono događaju, jako su neizvjesne. Naši izložbeni postavi imaju rok trajanja. Znači ono, to vjerojatno ne postoji nigdje, nego samo kod nas, ali on traje upravo onoliko koliko ljudima treba da naprave taj feedback, znači da se pojave tamo gdje smo ga postavili i da pokupe sve radove koji su dostupni. Ali iznenadilo se svakako ta spremnost autora da se zapravo odreknu tog dijela svog rada i da ga doniraju za jednu ideju. Uh-huh. Ali moram primijetiti da se ljudi javljaju, ovi koji udome. Tako je. Neko djelo, da se jave povratno. To nam je jako bitno zapravo zato što mi želimo tu povratnu informaciju. Želimo zapravo pokazati da publika ima potrebu sudjelovati u uličnim performansama i da oni žele taj element participacije. Kod naše prakse možda participacija najbitnija jer ona gradi čitavu praksu, ali u našem slučaju je dvosmjerna. Znači imamo participaciju i sa strane autora koji doniraju i sa strane publike koja udomljava. I imamo taj direktan feedback koji opet tom autoru govori da je ta donacija imala smisla, da se tu ipak nešto odvilo i tako dalje. Uh-huh. Rekla sam na početku da je to malo neobično za Karlovac, da ste uspjeli tako. Da. Svi znamo kakvi su Karlovčani, kako skeptično gledaju na brojne stvari, kako zapravo rijetko koja i izložba, baš izložba u nekom galerijskom prostoru je onako posjećena. Tako. Znači, to je uvijek nekakav uski krug ljudi koji dolazi na takve nekakve kulturne događaje. Tako da je ovo zaista velik uspjeh što svako djelo koje je zapravo izloženo negdje vani pronađe svog udomitelja. Je li i vas to zapravo možda šokiralo onako u startu? Pa da, ali u svakom slučaju. Ono, mislim, uvijek je lijepo vidjeti tu povratnu informaciju, uvijek je lijepo vidjeti da postoji interes za praksu kojom se baviš. Ali na kraju nam je nekako bilo možda najzanimljivije možda to što su na početku ljudi imali vrlo podvojene reakcije. Znači imali smo reakcije koje su bile kao ok, čekaj, zašto vi dajete slike besplatno? Ne, to su moji radovi, zašto bi mi to radili? Mislim, ja sam zapravo imala ideju o tom nekom vidu besplatnog izlaganja koje sam prije nekoliko godina predložila već bila nekome, ali je tada ta ideja bila kao kompletno odbijena. Ljudi su bili strahovito osjetljivi na taj svoj autorski rad i to. Ali iz moje perspektive ono što radiš trebaš dijeliti sa zajednicom jer inače nema ni funkciju ni ulogu. Ono. Na neki način mislim da u trenutku kad mi dajemo svoj rad na ulicu ili odnosno kad ga doniramo ili kad interveniramo s njim, mi zapravo pokrećemo jedan čitavi mikrosistem koji i promiče ideju i uključuje ljude i opet se odvaja od tih nekih institucionalnih prostora i miče tu granicu između publike i umjetnosti koje recimo imamo u institucijama, u muzejima, u galerijama. Uh-huh. Zapravo jedan od razloga zašto ste ovdje je to što je u pripremi jedna nova akcija, tako jel je, tako? Tako je. Evo, o čemu se radi, još je na Malenka malo. Alenki, oduzimamo riječ. Dakle, mi imamo u pripremi taj projekt, znači Free Art Display, F12 Free Art Display. Imat ćemo turneju u gradovima, znači u Dugoj Resi, Karlovcu, Lovincu i Zagrebu. U svakom gradu ćemo imati znači aktivnosti u obliku besplatnog izložbenog postava i radovi će normalno kao inače biti prepušteni publici, odnosno slučajnim prolaznicima na udomljavanje i imat ćemo još mnoge aktivnosti uz to. Uh-huh. Autori se mogu javiti, jel tako? Normalno. Ako su zainteresirani za sudjelovanje, to im moramo reći da zapravo na Facebooku imate trenutno stranice, jel tako? Pa evo. Ono po čemu se možda ovaj sad projekt razlikuje od prethodnih akcija koje smo radili je to da mi sada prvi put imamo zapravo sufinanciranje. Odnosno, prvi put ćemo zapravo raditi sa sredstvima, tako da smo od autora za ovu tu priliku maknuli taj trošak poštarine i dopreme radova i tako dalje. Svi radovi će nam biti donirani digitalno, odnosno trebaju biti poslani na našu e-mail adresu, a tisak i troškove opremanja radova ćemo snositi o vlastitom trošku. Uh-huh.
Dakle, evo, prepoznati ste, ako, pa, ako ste dobili sufinansiranje, znači da ipak nešto se kreće, možemo tako reći. Tako je. Čije je sufinansiranje? Znači, prijavili smo zapravo projekt na natječaj za, koji je tada uključivao i neformalne inicijative od Klapčara. To je bilo možda treći mjesec kad smo išli prezentirati. Bili smo sami iznenađeni s tim da je ta cijela ideja prošla i da smo zapravo naletili na veliko odobravanje. To će nam sada biti prvi put da izvodimo F12 van Karlovca, ali ovaj put želimo raditi diskurzivne rasprave o community artu i o tome što je umjetno zajednice, da općenito samo malo još razjasnimo tu ideju. Znači, publika će moći i sudjelovati u postavu, ali istovremeno i naučiti neke nove informacije o tome šta taj postav konkretno znači i kako on funkcionira u prostoru i šta on znači za zajednicu. Što publika zapravo najviše voli? Jel možemo sada nakon ovih par akcija nekako procijeniti što zapravo ljudi najviše traže? Jesu li to ono baš klasično neke slike, što? Pa što možda nekako najbolje ide kod publike? Mislim da im se sviđa sama ideja. Možda je teško odgovoriti iz razloga što, evo, mi kad postavimo izložbeni postav, mi se maknemo. Znači, više nema tog pritiska od nekakve prisutnosti, niko te ne gleda dok razgledavaš ništa. Znači, mi u trenutku kad ga postavimo, fotografiramo ga i onda nestajemo sa mjesta zločina. I kasnije se tek vraćamo, idemo uvijek provjeriti tipa sat ili dva kasnije. U 90% slučajeva je 70% postava razgrabljeno već u tih prvih sat vremena, što je super, ali nemamo uvid u to zapravo da li postoje nekakvi favoriti. Mislim, mi volimo vjerovati da ne postoje i da sve ima jednaku vrijednost, odnosno da je bitnija ta ideja od toga što ti zapravo nosiš do mene, nosiš samo taj rad, nego i dio te ideje koju mi pokušavamo promovirati, tako da, da. Dobro, ali ovaj feedback od ljudi koje imate, što ljudi kažu kad vam pošalju fotku, ne znam? Uglavnom svi pohvali ideju. Svima se jako sviđa taj dio gdje oni mogu zapravo uzeti nešto konkretno sa sobom doma. Puno ljudi čija su djeca zapravo sudjelovala, odnosno udomljavala, su rekli da je to bilo jako lijepo iskustvo konkretno za te najmlađe koji su prvi puta mogli, ajmo reći, isprobati taj jedan potpuno besplatni umjetnički sadržaj koji ima i neku svoju memorabiliju, odnosno nešto što odneseš doma i imaš i podsjećate na tu akciju ili na to sudjelovanje. Da. Dobro, moramo se malo osvrnuti na tvoj rad. Evo, prošli puta smo puno više pričale o tebi i o tvome radu, pa moramo i sada spomenuti, evo, Zečevi su, jel tako? Ja se još uvijek Zečevi in ili... Pa, sad sam, mislim, nakon što sam završila Talk to Leader projekt, znači to je bio, mislim da je projekt iz 2017. možda. Valjda. Znači, nije ono se ne sjeća. Puno smo aktivnosti radili u međuvremenu, tako da sam se dosta pogubila u tim nekakvim u kronologiji. Nakon što sam odradila Talk to you later, koji je također bio participativni projekt, koji je zapravo nekako mene motivirao više da se bavim društvenom i socijalnom umjetnošću. To je bio generalno projekt koji je bio studija socijalnog inženjeringa u službi umjetnosti. Dakle, situacija je bila takva da sam otvorila email adresu na kojoj su mi ljudi mjesec dana mogli slati print screenove svojih razgovora. Mislim, skroz je anonimno bilo, što je potaknulo nekakav taj element hrabrosti, pa je odaziv bio sasvim dobar. Na kraju sam poruke koje su mi ljudi poslali ukalupila u te nekakve grafičke prikaze, odnosno mobitela na kojem je poruka i tekstualni sadržaj. Ideja je bila zapravo naglasiti koliko su društvene mreže i socijalni inženjering generalno kao takav zauzeo užasno veliku porciju našeg života. Znači, izmijenio je i te sfere nekakve ljudske interakcije. Počeli smo to virtualno doživljavati kao nešto apsolutno prisutno, normalno i tako dalje. Poslije toga sam se nekako više motivirala da istražujem i instalacijsku umjetnost i da se bavim nekakvom multimedijskom umjetnošću i tako dalje. Sad pripremam nekakve nove projekte za ovu godinu o kojima neću sad pričati. Nisam ni prošli put htjela, ali dobro, u redu je, sljedeći put da ćemo se vidjeti. Znači, Zečeve si prerasla. Tako je. Sad je to jedna nova faza. Da. Dobro, to je u redu, treba napredovati. Da, u svakom slučaju. Alenka je više iza fotića, jel tako? Alenka je ovaj fotić, majstor. Službeni fotić. Evo,
Što kod tebe možemo očekivati? Hoće li možda biti i nekakvih fotografskih uradaka, novih? Biće zapravo fotografija, naravno, više sam fokusirana sada na fotografije, da ih sredim, da neke napravim, tako da naći će se dosta i toga. Kako je skromna i kako je samozatajna, jel da? Dobro, evo, možemo li očekivati onda nešto uskoro? Ne znam, koji su planovi? Znam da puno zapravo Teli ili Anđelu fotkaš u... To se više spontano dogodi. U radnim atmosferama raznim, ali evo, možemo li možda očekivati nekakav taj vid, ono, da njezin rad prikažeš kroz svoje fotografije, ne znam, evo, na primjer. Pa to možemo pokušati, naravno, ali... Zapravo ove godine, mislim, ona je skromna, pa ne priča o tim stvarima. Da vidim. Ali evo, ove godine ćemo zapravo imati nekakav prvi kolaborativni projekt u kojem ćemo probati naći neku sredinu između tog mog rada i njezinog, ali inače, ne znam, nju inače zanima i glitch art i tako dalje. Možda najinteresantnije kod nje, ona ne sudjeluje samo u dokumentaciji izložbenog postava, nego aktivno sudjeluje u stvaranju. Dakle, ona je također jedan od naših donatora na isti način na koji ja sudjelujem s nekim svojim radovima. Možda je to onako nekakav najzanimljiviji element u cijelom sistemu. Znači, nije samo stvaranje i konzumacija sadržaja, nego i ta nekakva participacija i dalje aktualna. Ali je jako skromno i ne želi pričati. Tako je. Radimo na tome. Dobro, do sljedeće emisije će valjda... Da, propričati. Progovoriti. Može. Da, može, dogovorit ćemo se onda tako. Pa sljedeći put kad se vidimo za koju godinu, opet onda će i Alenka moći pričati. Ali bitno je da je ona potpora zapravo i da je uvijek tu negdje. Da, u svakom slučaju. Dobro, evo, cure, što nakon ovoga, nakon ove akcije, pretpostavljam da se već vrte nekakve ideje onako i u glavi i da ima već nekih planova, možda i dugoročnih, pa evo. S obzirom da će naša turneja završiti tek tamo negdje oko 9. mjeseca, nakon toga ćemo početi pripremati planove za iduću godinu. Planiramo se i baviti nekakvim drugačijim vidovima intervencija, ali uglavnom nam je cilj okupljati ljude koji su sada uključeni, odnosno umjetnike koji su uključeni u rad F12 platforme, jer želimo zapravo ne samo da se oni umreže međusobno, nego da i mogu surađivati. Znači da oni mogu raditi nekakve svoje projekte i tako dalje, i da imamo zapravo nekakav konkretan produkt te suradnje. A to bi sve također, znači, radili kroz aktivnosti platforme, ali o tome više sljedeće godine. Kako volim kada ona tako kaže. Da, uglavnom, htjela sam reći da je zanimljivo to što je Duga Resa uključena, znači, manji gradovi u kojima, imala sam se sama prilike uvjeriti, ima zapravo puno ljudi koji na drugačiji način možda doživljavaju umjetnost i ono što bi ona trebala biti. Znači, možda je u manjim sredinama bolja situacija nego recimo u većim. U svakom slučaju, ja mislim da je praksama kao što je F12 mjesto u manjim sredinama, znači tamo gdje takve ulične performanse ili takav vid sadržaja zapravo ne postoji. Znači, on je tamo i automatski bolje prihvaćen, jer automatski razvija nekakav interes i opet pojavi se nešto novo i svi će biti dovoljno znatiželjni da probaju kako je to, ali osim toga ja mislim da sadržaj treba postojati u slučaju da ga nema. Znači, da ga ne treba možda nužno bilati na mjestima gdje on već postoji, gdje, ne znam, ima održivi razvoj, što je možda dosta diskutabilno za reći, recimo, za Karlovac, ali u sredinama kao što je Duga Resa, kao što je, na primjer, Lovinac, gdje ćemo ići posjetiti, smatram da takve prakse stvarno trebaju biti. Da najviše možda zbog djece i mlađih ljudi koji iz takvih mjesta ciljano odlaze, znači baš zbog tog odsustva nekakvih nezavisnih performansi i nekakvih drugačijih oblika kulturno-umjetničkih sadržaja. Ima li ona planova i za ostatak Karlovačke županije? Tako je. Mislim, to nam je sada još nam je rano za razmišljati o tome što će se sve, to je na koje će se sve područje proširiti F12 iduće godine, ali bi svako htjeli raditi u ekonomski prikraćenim sredinama i nekakvim mjestima gdje, znači, gdje će to što mi radimo i dalje biti novo, inovativno i biti, ne znam, da imamo taj element odobrenja, možda nam je to najbitnije. Znači, želimo publiku koja će sudjelovati i želimo prikazati to kao nešto što nije nedodirljivo, što je stvarno ono skromno i pristupačno i dostupno za konzumaciju. Hoće malo bi dopustiti da još nešto kaže. Ako se želiš nadovezati. Pa uglavnom da, to sve što je Anđela rekla i dostupno je svima. Dakle, najbitnije je participirati i sudjelovati da se svi osjećaju dobrodošlo. Evo, ne govori puno, ali kad kažu, onda kažu što treba. Tako. Dobro, ja ću vam zahvaliti, djevojke, na sudjelovanju u emisiji. Sigurna sam da ćemo se imati prilike još viđati, da će biti
puno zapravo zanimljivih akcija, ne samo tijekom ove godine, nego i tamo u idućem razdoblju, a možda i budete još i bolje prepoznati od strane onih koji sufinanciraju razne akcije. Tako da evo, možda samo još poruka da umjetnicima koji se žele priključiti na bilo koji način, evo ne mora to nužno biti u ovoj akciji, ali evo, ako imaju neku ideju za razvoj zapravo i same platforme i onoga što radite, da vam se priključe, jel tako? Da, znači Alinka bi zapravo mogla više reći o tome, Alinka je najviše u komunikaciji sa, znači, sa ljudima koji sudjeluju u našim akcijama. I ona je zapravo ta koja cijelo vrijeme poziva ljude, šalja open callove i komunicira, znači, između autora. Dakle, općenito ili za ovaj projekt sada? Pa evo, možeš za ovaj projekt pa se nadovezati općenito. Ne, uglavnom može participirati, to je sudjelovati bilo tko, donirati svoje radove autorske. Ovaj put za potrebe postava trebamo digitalni oblik rada, znači fotografije, originalni skenovi, glitch art, ilustracije, slično. Open call nam je znači otvoren do 4.6. Do tada bilo tko može poslati na mail ili putem inboxa na Facebooku sa naznakom free art display. I treba poslati ime i prezime autora ili umjetničko ime, mjesto od kuda dolazi, kontakt, informacije da bi se udomitelji mogli recimo povezati sa njima ili zapratiti rad. Dobro. I to je uglavnom. Evo, rekla. Hvala vam, djevojke, još jednom na sudjelovanju. Želim vam puno sreće i zapravo i ljudima da prošeću kada se nešto izloži, da još brže u dome. Da ne mora proći sat vremena, nego onako da za 15 minuta smo nestane. Može, to bi bilo izvrsno. Hvala vam još jednom. Vama, dragi gledatelji, također hvala što ste bili s nama i vidimo se ponovno za tjedan dana.